Dobro večer, poštovani gledatelji studija Hrvatske televizije. Dobrodošli u novi stadion. Vrlo zanimljiv nogometni vikend je iza nas. Imat ćemo puno posla, stoga odmah pozdravljamo Joška i Teja, naše stalne goste. Dobro večer. Derbi Osijeka i Hajduka, vjerujem da je zadovoljio većinu vas. Najviše ćemo naravno razgovarati o toj utakmici. Posvetit ćemo vrijeme i svim ostalim susretima. Moramo odmah reći da se sredinom tjedna igralo nekoliko utakmica. Cibalija Ruteš 1-1, istim rezultatom završio je susret Osijeka i Intera. Ali da vidimo sada rezultate 26. kola prve hrvatske nogometne lige. Istra je pobijedila Slaven 2-1, Lokomotiva je izgubila od Intera 3-2, Dinamo bolje od Ruteša 2-0, Osijek Hajduk, to je ta utakmica 3-3 i Rijeka dominantno uvjerljivo protiv Cibalije 5-1. Na ljestvici vodi Dinamo i dalje s 8 bodova prednosti nad Hajdukom, jedan manje ima Rijeka, zatim slijedi Osijek s utakmicom manje, ali još 8 bodova minusa spram Riječana, onda Slaven, Inter, Lokomotiva, Istra, Cibalija i posljednji je Rudeš sa 17 osvojenih bodova. Idemo sada vidjeti što se događalo u Osijeku na gradskom vrtu, susretu zaista bogatom pogodcima. Jubilarni 80. derbi Osijeka i Hajduka donio nam ljepoticu dosadašnje sezone i to uvjetima koji su daleko od idealnih za jednu dobru i kvalitetnu nogometnu predstavu. Prije svega se to odnosilo na travnjak u gradskom vrtu. Osijek u proljetnom dijelu u toplo-hladnom modu, a Zoran Zekić je na Hajduk krenuo bez Bočka i Jupija, koji su ponovno ostali na klupi. Prvi pik u napadu je Mirko Marić. Kod Splićana u prvih 11, nakon ozljede zadnje lože, vratio se kapetan Nižić, Sava se preselio u vezni red. I već nakon 120 sekundi Hajduk je poveo u gradskom vrtu. Mađar Đurčo još jednom je demonstrirao zašto je doveden na poljut, projurio je pokraj Škorića, vidio dolazak Bašića, povratna lopta je idealna, Bašićev udarac ne, ali ipak završava u mreži Malenice. Osijek nije dobro ušao u utakmicu, trebalo mu je neko vrijeme da se prilagodi na uvjete i travnjak, ali i u tom lošem periodu bio je blizu izjednačenja u 8. minuti. Borna Barišić odlično je gađao slobodnog udarca, ali lopta je završila na gredi. Međutim, iz minute u minutu Zekićeva se momčad podizala, postala opasnija i u 22. izjednačila. Gabriel Boban okrenuo je Borko Lopeza i asistirao Mirku Mariću, koji nema težak zadatak na drugoj vratnici, za 1-1. Mogli su Osjećani do ekspresnog preokreta samo 3 minute poslije kada je Grezda pobjegao obrani Hajduka, ali Letica je u dva navrata kvalitetno reagirao i ostalo je 1-1. Na rubu zaleđa bio je Grezda kod dodavanja Mudražije, dosta teška odluka za pomoćnog suca. U 38. Zekićeve trupe dolaze do preokreta i to nakon slobodnog udarca u režiji Ukrajinca Lope, koji je prevario Leticu žabicom i donio Osijeku vodstvo 2-1. Prevarila je lopta vratara Hajduka prilikom odskoka, ali morao je bolje reagirati. Nije tu bio kraj sjajnih prvih 45 minuta, jer je samo 3 minute nakon pogotka Lope Hajduk ponovno vratio stvari na početak. Sada je na drugoj strani loše reagirao Malenica, a Savas to iskoristio i na odmor se otišlo sa 2-2. Odlična i sadržajna utakmica nastavila se i u drugoj dionici, kada smo vidjeli novi preokret sada u režiji Splićana, koji se u novo vodstvo vraća u 57. minuti. Nakon lijepe kombinacije izbačen je Said, koji traži od Caktaša, a Šimunec s lošom reakcijom šalje loptu u vlastitu mrežu. Tražili su Osjećani zaleđe Saida, još jedna dvojbena odluka, novi zadatak za naše oko Sokolovo. Nakon toga Osijek je pojačao ritam i svim snagama krenuo po novo izjednačenje, nizali su priliku za prilikom, ali Škorić, Boban i Grezda nisu uspjeli pronaći put do mreže Letice. Ovo je situacija iz 69. minute, kada je Boban bio u zaleđu, ali prema glavnom sucu Joviću nije se aktivirao, Grezda je utrčao iz drugog plana, obrana Hajduka stala je misleći da je dosuđen u zaleđe, sastavnica pomoćnika je gore, ali Jović je pustio igru dalje. Ipak Hajduk nije sa tih 3-2 izdržao do kraja. U 76. Lopa ide na volej, Caktaš u blok, ali Džonom iza glavnog suca Jovića to je prekršaj za najstrožu kaznu. Hajradinović, koji je igru ušao u 61. preuzeo je odgovornost, pročitao je njegovu namjeru Letica i lopta ipak završava u mreži Splićana i stvari se po treći puta vraćaju na početak. Do kraja dvoboja vidjeli smo isključenje Formićova, koji je zaradio drugih žuti karton i završio na ranijem tuširanju, ali mreže se u gradskom vrtu više nisu tresle. Na kraju svakom po bod u fantastičnoj nogometnoj predstavi, nakon koje su ishodom najsretniji u Dinamu. Joško, je li ogled Osijeka i Hajduka opravdano je naziv derbija? Pa, bez obzira na uvjete koji su vladali na stadionu, odnosno na situaciju oko travnjaka, definitivno dinamikom neizvjesnosti, preokretima, sadržajnosti, možda ne toliko kvalitetu.
Idemo pogledati, jel gledatelji su zadovoljni, 6 pogodaka, pregrš prigoda, ali vjerujem da su treneri imali što šta za analizirati nakon ovog susreta. Pa sigurno, mislim da je obzirom na sve ovo izrečeno, dakle treba reći da taj derbi nije bio toliko kvalitetan u smislu igre, zbog objektivnih i subjektivnih okolnosti. Po meni objektivni apsolutno stanje travnjaka gdje je bilo puno tehničkih pogrešaka, međutim subjektivni je bilo nebrojeno individualnih taktičkih pogrešaka gdje zapravo u takvoj jednoj igri spuštenog garda gdje ima puno prostora do izražaja dolaze individualci. Dakle, dolaze igrači koji imaju igru 1-1, koji su brzi, okomiti, prije svih Boban i Grezda. Činjenica da Boban i Grezda su imali 15 uspješnih driblinga govori samo za sebe. Što su treneri analizirali, što ste vi izanalizirali na tom susretu? Pa baš to, dakle, teško mi je pričati da su treneri nešto loše planirali. Dakle, ravnoteža momčad je isto subjektivna okolnost, dakle, Hajduk želi napast, Kopić želi igrati visoko sa 3 igrača, bez obzira što ta 3 igrača u prednjoj liniji nemaju posebnu klasu. Isto tako, ako idu oni naprijed i zadnja linija se može podići. S druge strane imamo Osijek koji je nevjerojatno ubitačan po osvojenoj lopti kad ima brze napadače. Međutim, bilo je previše pogrešaka i sad ću pokazati, dakle, na niz situacija u zadnjoj liniji, i to kažem, individualnih taktičkih pogrešaka. Idemo na prvu situaciju kod gola, odmah u drugoj minuti kod gola za Hajduk. Dakle, ide Hajdukova tranzicija, ovdje ćemo zaustaviti. Dakle, ovo je strijelac gola, to je Toma Bašić koji stoji između Mudražije i Mioća. To su 2 igrača defanzivnih sklonosti koji zapravo bi trebali jako dobro braniti obrambenu tranziciju. Imamo, vidimo bekove Grgića i Barišća koji su jako visoko i tako i treba Osijek igrati bez obzira što je to dosta rizika. I imamo ovdje Miloš Korča koji je bio neprepoznatljiv u prvih 5 minuta, igrač koji ima sigurno najbolju situacijsku inteligenciju kod Osijeka. Dakle, on ima sprint od 50 metara sa igračem koji je neusporedivo brži. Dakle, on tu mora ulaziti, sad ćemo vidjeti koji ga pretrčava, on tu mora raditi jedan pametan prekršaj odmah na početku utakmice i spriječiti to. I sad već kad se nastavlja, gledamo Tomu Bašića. I vidimo, dakle, on je među 3 igrača, Toma Bašić, pogledajmo, znači to je odnos 5-3 gdje Toma zabija gol. To je ono što želim reći, dakle, da nije bila pogreška u strukturi, dakle, da je trener nešto loše posložio u smislu obrambene tranzicije, nego jednostavno to je manjak individualne kvalitete, odnosno dekoncentracije na samom ulasku u utakmicu. Onda imamo drugu situaciju. Dakle, opet, evo ovdje ćemo vidjeti kad Đurčo ima onu priliku, dakle, opet je on između Grgića i Mudražije, odnosno ovdje imamo Sajda koji je između 2 stopera i to je situacija gdje je struktura, odnosno obrambeni, jako dobro stoji. Međutim, imamo situaciju opet gdje Sajd uzima čistu loptu Škoriću, gdje ga rješava bez problema u driblingu i opet situaciju gdje Adam Đurčo šutira između 3 igrača, dakle, u toj defanzivnoj tranziciji. Dakle, to su neke stvari koje su igrači Osijeka u prvih 5 minuta nevjerojatno početnički griješili i zapravo Hajduk je mogao riješiti pitanje protivnika već u prvih 5 minuta. Spominjemo tu infrastrukturu puno puta. I sad kada smo mi pregledavali utakmice, gledaš jednu, drugu, treću, onda dođe Rujevica, je li ovo premiership, zapravo tako vidimo je. Koliko je to bitno. Pa vidimo recimo te individualne pogreške i Letice kod gola ili maloga Šimunca kod autogola, dakle to su plod takvog travnjaka. Naravno, na te stvari ne može utjecati. Ali ovdje ćemo sad vidjeti recimo u situacijama kad je Osijek zabio gol, odnosno šta je Boban radio, sve ono Lopezu tijekom jedne utakmice. Dakle, imamo situaciju, evo ovdje ćemo odmah zaustaviti, dakle zadnja linija Hajduka, ona praktički igra 4-4 protiv Osjećana. Vidimo ovdje Lopeza u situaciji 1-1 sa Bobanom, odnosno Savas koji uvijek zatvara stopera koji prazni tu poziciju. I vidimo lošu reakciju Lopeza, dakle on tu mora raditi prekršaj na krivu stranu napada i na kraju Bobanova klasa presudi. Dakle, to je situacija gdje Lopez napravio nebrojeno puta na utakmici. On ima individualno 1-1 vrlo loš. Sad ćemo dalje pokazati. Evo opet, Lopez u visokoj lopti, visoka lopta. Ne smiješ dopustiti Bobanu koji je puno teži, kvalitetniji, fizički jači da ti uđe ono što se kaže u meso.
loša procjena, prekršaj, iz ove situacije zabija gol Lopa i Slobodnjaka. I sad opet ovdje situacija, vidimo kako s krive strane napada, Boban ga bez problema rješava, sreća pa ovdje Savas stiže. Dakle, Lopez je bio apsolutno izvan utakmice, dok su Boban i Grezda s jedne strane, odnosno Adam Poimo s druge strane, čak 4 driblinga došli na svoje. Spominjali ste Leticu, kako je on odradio ovaj susret, imao je onu jednu pogrešku? Imao je pogrešku, ali mislim da je ta pogreška više plod lošeg travnjaka, međutim imao je 5 situacija, ako se ne varam, jedan na jedan. Ali ono što želim reći, dakle, on je mlad igrač i treba puno raditi, on je svjestan toga. Ono što nije dobro u smislu veznih igrača, jednih i drugih, s jedne strane Mioć i Mudražija, oni su imali zajedno 40 dodira s loptom. Pričamo o dva defanzivna vezna. Ne pričam o točnosti ili loš teren, 40. Oni moraju imati minimalno 90. Isto tako s druge strane, Radošević 16, Toma Bašić 24, Hamza 12. Dakle, Radošević i protiv Dinamo ima 16 dodira. Dakle, ne možeš očekivati da imaš kombinatoriku, da imaš jasnu strukturu ideje igre. Mislim da momčad Hajduka individualno nema vrijednost za borbu za prvaka, bez obzira na pritiske koji stvaraju, ali ima trenera. Savas? Savas apsolutno jedini vezni igrač Hajduka bez kojeg vezna linija ne može se zamisliti, najpametniji igrač Hajduka, mislim da bi Zlata vrijedio i Osječanima, i oni imaju problem u organizaciji igre i u svakom slučaju Hajduku osim napadača treba pravi Radošević, treba Caktaš, dva najskuplja igrača koji apsolutno malo toga daju. Teo, 12 žutih, jedan crveni kartur u ovoj utakmici, sudac Franjović, ima posla i za vas. Pa imamo, mi dosta smo detalja izvadili, moram odmah u startu reći da je utakmica bila jako teška za sudit, pa ste vidi na 31 prekršaj imate 13 kartona, što znači skoro blizu 50%, bez obzira što je Jović dozvoljavao i kontakt igru i sve. Mislim da je u tom dijelu bio dobar, ali međutim imamo 6 detalja koje ćemo sad izanalizirati. Idemo na 25. minutu, šansa za Osijek i idemo vidjeti je li prethodilo zaleđe i kasnije start Letice. Pa evo, zbog cijelog velikog interesiranja za ovaj detalj, tražili smo povlačenje i vidljivo da je igrač se nalazi u zaleđu, a isto tako nakon toga vidimo prekršaj Letice za kazneni udarac. Naravno da je bilo vrlo teška situacija za pomoćnika da ovo vidi. O zaleđu govorim. O zaleđu, da. Imamo još jednu također situaciju u kojoj se radi o zaleđu ili ne zaleđu. 57. minuta kod autogola. Je li prethodilo zaleđe Saida? Evo sad ćemo to vidjeti isto. To su milimetri i da mi nemamo ovu crtu, ko bi mogao reći da li je to zaleđene? Znači možemo komparirati jednu i drugu situaciju i reći da je sudac možda postupio po naputku da ukoliko si u dilemi pustiš napadača. Tako da ja za ove dvije greške, odnosno ove dvije situacije ne bi ga baš optuživao. 70. minuta, prvi pomoćni sudac pokazuje zaleđe, no glavni sudac Franjović dozvoljava ulazak igrača iz drugog plana. Ovdje moramo pohvaliti suca, a isto tako moramo skrenuti pozornost svim igračima da je sudac utakmice taj koji zaustavlja igru. Nižić pogotovo ovdje su svi stali. Jasno je da je sportski problem kad pomoćnik ti signalizira sa 10 metara i sva tri igrača ga gledaju da bi svi stali da očekuju da sudac utakmice dosudi zaleđe. Međutim, sve čestitke Joviću za ovo. 6 minuta kasnije Caktaš dobija drugi žuti karton, bilo je prigovora, ali čini se neopravdanih. Pa čujte, ja ne znam, čak mi bilo pitanja i novinara. Meni nije jasno kako neko može smatrati da ovo nije kazneni udarac. I žuti karton. Pa gledajte, to je direktni John na nogu. Pa mislim da je Caktaš bio svjestan nakon toga kad je vidio da je dobio žuti karton, evo, to ćemo najbolje ovdje vidjeti. Direktno John u nogu. I to je taj kazneni udarac. Puno posla je bilo u završnici ove utakmice za suca, ali za našeg Tea Beusana. 80. minuta, Grezda je u prozoru i prodor i povlači ga protivnik na 17 metara Filip. Puštena je prednost, no je li to prava odluka? A čujte, po naputku UEFA je da je najveća prednost, naravno ako ne ide izravno prema golu i ako je stvarno 100% šansa za gol, da je najbolje suditi prekršaj između 17 i 20 metara. Zašto? UEFA tvrdi da svaka momčad ima dobrog pucača, to smo ostalo vidjeli i danas za i slobodnog udarca i paus goditak. I 87. minuta, drugi žuti karton Fobićov nakon starta na centru na Škoriću. Isto ovako, postavlja se pitanje zašto ljudi smatraju da ovo nije žuti karton. A molim vas pogledajte sad gdje njemu ta noga ide direktno na stojnu nogu.
Ako ovo nije za žuti karton, ja ne znam šta je. Ovo je bio drugi isključujući žuti karton u slučaju Fomića. Evo, hvala za sad. Idemo mi dalje pogledati ostale izvještaje 26. kola prve HNL. Četvrta uzastopna pobjeda kao dokaz da se Rijeka vratila i da je Matijaš Kek ponovno sastavio i posložio svoje kockice. Nova žrtva aktualnog prvaka je Cibalija, koja je na Rujevicu stigla sa namjerom da odigra dobru i kvalitetnu utakmicu i nekim čudom uzme bod. Na kraju je napustila sa 5 pogodaka u svojoj mreži. Vinkovčani su se dobro držali u prvih pola sata, prije svega zahvaljujući odličnom Brkiću koji je zaključao svoja vrata, ali u 33. ključeva je pronašao Brazilac Ceber, otključao ih i ostavio otvorenim do kraja dvoboja. Brazilac igra u sjajnoj formi u posljednje vrijeme. Do kraja prvog dijela Rijeka rješava pitanje pobjednika. Galić u kaznenom prostoru ruši žutu, a Vučković pokazuje na bijelu točku. Čolak je zadužen za te zadaće, lopta u jednu, Brkić u drugu stranu i to je 2-0 za domaće nogometaše nakon prvih 45 minuta. Drugih 45 minuta donijelo je nastavak riječke dominacije koja je naplaćena u 59. minuti. Nakon odlične brze akcije, Grahovac je na kraju u ulozi asistenta, a Eber upisuje svoj drugi na utakmici i ukupno 14. ove sezone. Nije tu Brazilac stao, 9 minuta poslije, upisuje i hat-trick. Župarić je sjajnom dugom loptom izbacio Kostja koji se surio prema golu Cibalije. Brkić je obranio njegov udarac, a lopta se odbila do Ebera koji je nekako ugurao u mrežu za 4-0. Brazilac je sada na 15 pogodaka, 3 više od prvog pratitelja Sudanija na ljestvici najboljih strelaca ove sezone u prvenstvu. Tempo zabijanja svakih 10 minuta nastavio u 79. Jakov Puljić lijepim pogotkom sa 19 metara. Promijenila je lopta smjer i putanju od bloka, ništa tu ni mogao Brkić. Petica u njegovoj mreži. Cibalija je do kraja barem ublažila taj težak poraz golom Galića. Rijeka se definitivno vratila i nakon reprezentativne stanke slijedi im novi težak ispit, jadranski derbi na Poljudu u kojem bi mogli preskočiti Hajduk na drugome mjestu. Prazan i kišovit Maksimir dočekao je početak drugog mandata Nikole Jurčevića na klupi Dinama. Cilj je jasan, povratak na pobjedničke staze i dvostruka kruna, ali prvo vraćanje pozitivne atmosfere i mira u slačionicu. Protivnik idealan, posljednje plasirani Rudeš s novim licem na svojoj klupi Španjolcem Joseom Manuel Maerom. Veće kozmetičke promjene Jurčević nije napravio. Nakon ozljede vratio mu se Sudani i baš Alžirac propustio prvu šansu Modrih. Bila je to najava bolje igre Dinama, ali početak promašaja, odnosno buđenje vratara Rudeša Čondrića koji je zaredio sa nekoliko odličnih obrana. Najviše se napromašivao Gavranović. Međutim, samo nekoliko trenutaka kasnije, pola minute prije kraja prvog dijela, zamijenili su uloge. Sudan je ubacio, a Čondrić katastrofalnom reakcijom pokvario sve dobro što je napravio i darovao Gavranoviću zicer koji više nije mogao promašiti. Švicarčev 10. pogodak ove sezone. Nastavak je donio apsolutnu dominaciju Dinama koji je nizao šanse i pitanje pobjednika riješio u 66. minuti kada je Fiolić koji je tek ušao u igru ubacio, Sudan je promašio volej ali sve je pratio najbolji igrač utakmice Olmo i zabio za 2-0. Mogao je Olmo i do svog drugog, odnosno trećeg Dinamovog gola, međutim Čondrić je upisao još jedan plus u rubrici obrane i ostalo je Dinamo Rudeš 2-0. Nakon dva kola lider prvenstva se tako vratio pobjedama i na taj način obilježio povratak Nikole Jurčevića na hrvatske travnjake. Vrlo važne bodove u borbi za ostanak u prvoligaškom društvu iduće sezone upisali su nogometaši Istre koji su u Puli režirali preokret protiv Slaven Belupa i na kraju došli do pobjede. Na prvi pogodak čekali smo do 22. minute kada je glavni sudac Dario Bel za ovo igranje rukom Pavića dosudio kazneni udarac za goste. Malo posla za naše oko Sokolovo. Taj poklon prihvatio je Mirko Ivanovski i doveo momče Tomislava Ivkovića u vodstvo sredinom prvog dijela. Tih 1-0 za Belupa rezultat je nakon prvih 45 minuta, već smo navikli da se Puljani nikada ne predaju, pokazali su to i protiv Hajduka u prošlom kolu kada su nažalost ostali praznih džepova, ali evo vratilo im se to protiv Slavena i to u blitzkrigom u 2 minute. U 58. Otokijan je lijepo pogodio suprotni kut gola Markovića i poništio vodstvo gostiju, da bi već u 60. Goran Roce preokrenuo stvari za Puljane i kako se na kraju ispostavilo postavio konačnih 2-1 za Istru. 4 boda sada imaju Puljani više od 9 Cipalije i čak 7 od zadnjeg Rudeža. U vrlo teškim nenogometnim uvjetima pred 50 gledatelja zanimljivu i efikasnu utakmicu odigrali su susjedi na ljestvici Lokomotiva Inter u Kranjčevićevoj. Lokomotiva je odlično otvorila dvoboj već u 13. minuti stigla u vodstvo. Nakon udarca iz kuta Denis Kolinger je strelac svojim drugim pogotkom ove sezone. A
Kada je u 42. Ivan Krstanović povisio na 2-0, činilo se da će ovo biti jednosmjerna ulica za Lokose i nastavak negativne serije za Inter. Međutim, momčad Samira Toplaka probudila se u samom finišu prvog dijela i dobila priliku za smanjenje rezultata iz kaznenog udarca. Barić igrao rukom, a sudac Strukan pokazao na bijelu točku. Andrić je siguran, Inter se vratio u igru. U drugom dijelu Zaprešićani rade preokret. Prvo je Andrić svojim drugim pogotkom nakon odlične minijature u 62. minuti izjednačio na 2-2, te tako stigao do 6. ovosezonskog gola. Mreže Šempera ponovno se trese u 73. ali pogodak Mamića nakon vratnice Blaževića poništen je zbog zaleđa kojeg nije bilo. Jasno se to vidi na usporenoj snimci. Međutim, pravda je ipak zadovoljena u 79. kada je za konačnih Lokomotiva 2 Inter 3 u vlastitu mrežu zakucao Toni Datković. Inter je tako stigao do prve pobjede u proljetnom dijelu sezone i pobjegao Lokomotivi na 5. mjestu na plus 4. Idemo s onom najuvjerljivijom pobjedom, to je pobjeda Rijeke koja igra zaista dobro, 8. domaća uzastopna pobjeda. Pa Rijeci osim na treneru zavidim i na skautskoj službi, jer definitivno većina igrača koje dovedu, koje mijenjaju ove, koje prodaju, pogode prvenstveno po karakteru, po intenzitetu, agresivnosti i usudio bi se reći bez obzira na ovoliku fluktuaciju igrača da nisu igrali na dva fronta prvi dio prvenstva da bi sada bili u utrci za prvo mjesto. Eber je zapravo možda najbolji primjer. Pa to je najbolji primjer iz naše lige, dakle u izlogu je stalno bio, dakle prepoznali su ga njegov karakter, podigla kroz trenažni proces, Kekov ga je podigao da može igrati svaku utakmicu, trpio je zbog dvije utakmice tjedno, imao je mišićne povrede, ali kažem i Grahovac i napadač što je došao iz Darmštada, dakle on je isto vrlo karakteran, vrlo odgovoran i mislim da će se Rijeka dizati, pravi ispit i Rijeke i Hajduka će biti sljedeću utakmicu na polju. Dinamo Rudeš 2-0, utakmica bez posebne dramatike, ali Nikola Jurčević, možda da se njega dotaknemo i što ga čeka, oko čega mu se posao treba vrtiti. Pa Nikoli iskreno ne zavidim baš ni na čemu, osim na plaći i popunjavanju CV-a. Iskustvo nas uči, dakle, da mu je rok trajanja 7-8 mjeseci. Njegovo pitanje autoriteta u smislu nametanja svojih ideja onima na katu, odnosno slačionice, kao i svim trenerima osim Zorana Mamića koji je brat i dobio 2,5 godine, zato jesu igrali, najljepše je upitno, ako dođe do toga bit će super. Ovo protiv Rudeša je bilo očito da Nikola želi igrati napadački, tako je odgojan i kao nogometaš i kao trener, dakle puno igrača prema naprijed, čak nekad 4-2-4 sustav, naravno on treba upoznavati svoje igrače pa će reći Rahmaniju da ne ide blizu Budimira jer je težak i radi prekršaje, pa će reći Moru ne mora svaka lopta biti za gol kroz dvije linije pa puno gubiš lopti, jel? Pa će reći Gavranoviću i Sudaniju da ne stoje u paralelnom odnosu, pa Stojanoviću ampak će mu reći da ne može igrač biti brži od lopte koliko god on pokušavao. Na kraju Hajrović će reći da kako igrati intelektualnu obranu kad nisi fizički spreman, a možda i kako promijeni stilista. Da. Istra je još u petak pobjedila Slaven Belupo. Istra je pobjedila Slaven Belupo koji nastavlja s oscilacijama. Pa da, Belupo pod Ivković ima puno bodova, međutim meni se njihova igra ne sviđa previše obzirom da su se osjetno pojačali, oni ni protiv Istre, ni protiv Rudeša kući, ni protiv Cibalije kući nemaju posjed, iako nije smisao nogometa u posjedu, to znam, nego bodovima. Međutim, oni igraju prvenstveno jedan čvrsti blok i preko ovih motoričnih igrača koji su došli rješavaju pitanje pobjednika. Lokomotiva Inter još, naravno ćemo posvetiti vrijeme toj utakmici, posebno to drugo poluvrijeme je bilo zaista, zaista prekrasno i vjerujem da treba to posebno analizirati. Tako je, naravno da je bilo staviti bar u okruženje Rujevice na najtravnjak, imali bi prekrasnu utakmicu. Kako Inter odigrao pola sata drugo poluvrijeme, po meni je to jedna od najzrelijih, najljepših utakmica pola sata naših momčadi ove sezone. Pokazat ću samo jedan detalj, taj pritisak kod 2-2, dakle ne samo kad su jurili rezultat u drugom poluvremenu, kako imaju strukturu unutar igre, kako trokute, sad ćemo pokazati. Dakle, vidimo Wembley u Kranjčevićevoj, dakle ovdje ćemo vidjeti kako spajaju trokute i ovdje kako će Šarić tražiti dubinu Blaževića.
Znači, vrlo tečno, s obzirom na uvjete na terenu, centar šut ide na drugu stranu, ne stižu. Vidjet ćemo s kolikim brojem igrača dolaze u završnicu. Ovdje Mamić, bočni igrač, zaustavlja loptu. Vidjet ćemo na drugom boku, evo sad prima loptu Boses, drugi bočni igrač jako visoko. Sad ćemo opet vidjeti kako lopta ne ide. Šarić prilazi, a Vukčević odlazi. Dakle, oni nevjerojatno su tečno igrali za takve uvjete. I ova akcija isto skoro završava s goditkom. A onaj zgoditak Andrića, dakle kad je četvorcu, vidjeli smo, zavaljao u 5 metara, po meni je to potez prvenstva. Jednako kao i dribling Blaževića protiv Kolingera. Kad vidjeli smo ponovno taj zaista grozan travnjak, vjerujem da je to razlog takve slabe posjete na toj utakmici. Pa ne znam, pisali smo nešto 27. Više je bilo na mojoj pričesti. A i u Maksimiru. Više je na tvojoj svadbi bio. Ali šalu na stranu. Dakle, imali smo upite vezano na onu čudesnu pobjedu Lokomotive, da kad su došli na štih, pa moram odgovoriti. Ja sam dobio neke poruke u odnosu Lokomotive i Dinama. Moram odgovoriti obojici navijača Lokomotive i svih 7 Dinama koji mogu i žele doći na stadion. Dakle, poslušću se ono Einsteinovo. Dakle, samo je ljudska glupost i svemir su beskonačno. Za ovo drugo sam siguran, jel? Dakle, što hoću reći? Odnos Dinama iz Lokomotive i Dinama i Lokomotive. Lokomotiva ne bi egzistirala u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi bez kupovine Dinama, odnosno svojih vlastitih igrača iz Lokomotive. Dakle, oni ne bi mogli puniti budžet. To je jasno svakom. Dobro. Koliko te imamo još situacija? 3 po mojoj. Tri, da. Po mojoj računici. Idemo prvo na utakmicu Lokomotiva Inter, Strukan je sudac, 45. minuta, imamo igranje rukom Barića ovdje u kaznenom prostoru. Ma jasno da je ovo, meni je najsmješnije to kako on poslije stavlja te ruke na leđa, kao ono nisam majke, vidi. Tako da je 100% zgodno. Možda nije vidio sudac. Da. Imamo još jednu situaciju s te utakmice iz 73. minute, je li postojalo zaleđe? Mislim, ovdje je zapravo sve jasno. Ovo baš i nije za smijeh. Ovo je možda malo veća greška pomoćnika u ovom dijelu prvenstva. Mislim, jasno je da ne može nikako biti zaleđe. Taj igrač je, znači, 4 plava ima ispred sebe. Možda je njega zbunio ovaj igrač prvi bliže njemu, da. Ali jasno da je pogriješio. I imamo još jednu situaciju iz utakmice Rijeke i Cibal je sudac Vučković kod trećeg pogotka Ebera. Je li ipak tu prethodilo zaleđe? Da, za ovo nam ne treba uoči crte. Jasno da je Eber bio najbliži Sopaničkom vrataru. Ovdje je prva pomoćnica zakasnila i jasno da je pogreška. Imamo još nekoliko utakmica. One utakmice tokom tjedna, sve čisto? Sve čisto. To smo imali, znači, Cibaliju Rudeš Pajač, Osijek Inter Marić i Dinamo Rudeš Marić. Dvije utakmice bez problema. Imamo i također još Dinamo Rudeš sada i Istra Slaven, isto sve čisto. Imamo još jednu situaciju tamo iz Kupa. Utorak je bio, ali tako, idemo sada vidjeti Lokomotiva Hajduk, sudac Bebek, 10. minuta, puno je bilo galame zbog ove situacije, mislim i opravdano. Je li ovdje postojao prekršaj nad Saidom za Hajduk kod 0-0 za kazneni udarac koji nije dosuđen? Nema dileme, jasno da se radi o prekršaju. Ovdje Said ide pametno, postavlja nogu, ulazi unutra, ovaj ne može igrač ništa drugo činiti nego ga slušati. Ovo je očigledan primjer prekršaja za kazneni udarac. Bebek je tu bio dosta blizu. A bio je. Da. Dobro, u noći s petka na